Ovo je drugi video iz mini serijala vezanog za Google Spreadsheet. U ovom videu ćemo vidjeti kako možemo pronaći dokument koji smo prethodno kreirali i kako ga otvoriti. Prvi korak je da pristupimo Google Drive. To radimo tako da u adresu kucamo drive.google.com. Upamo Enter. I sad nam se pokazala početna stranica Google Drive-a. Dokument možemo pronaći na dva načina, a to je tako da ga pronađemo u ovom dolje popisu. Dakle, ovdje se sad nalazi 1, 2, 3, 4 dokumenta. To je prvi način. Problem tog načina je taj što taj popis može biti velik, jako velik i nepregledan i jako teško možemo pronaći datoteku koju želimo. Zato što nakon nekog vremena ćemo kreirati stotine tih datoteka i ona više, dragi Bog, neće znati gdje šta. Drugi način da datoteku pronađemo je putem ovdje gore tražnice. Dakle, kliknemo ovdje gore lijevo i sad počnemo tipkati neki tekst koji je vezan za tu datoteku. Možemo recimo utipkati naziv datoteke. Tako ću ja ovdje ukusati THI, zato što znam da se datoteka zove tečaj i on mi je ovdje odmah izlistao datoteku koja se zove tečaj video 1. Ja sad tu datoteku otvorim tako da kliknem njenim klikom na tu ikonu, odnosno na tu stavku. I on mi je sad u novoj kartici, dakle ovoj ovdje kartici, mi otvorio taj dokument. Dakle, skroz jednostavno. Ako želim pak otvoriti dokument iz ovog donjeg popisa, to radim tako da dva put brzo kliknem na tu datoteku. Dakle, opet mi je, dakle, rezultat je isti ili jednak. I sad ćemo ovo zatvoriti. I dakle, to ovo je kraj ovog prvog, odnosno drugog videa. I sad smo vidjeli kako se to može otvoriti i kako se datoteka pronalazi.